U nacionalnom parku Krka u špilji Miljacka 2 živi najveća kolonija dugonogih šišmiša u Europi, a u parku je svoje prebivalište za sad prijavilo 17 od 35 zabilježenih vrsta u Hrvatskoj. Priznajte, sasvim dovoljan razlog da ova javna ustanova slavi noć šišmiša, i to već treću godinu za redom. 2011. i 2012. godina su pod UN-ovim programom za okoliš i konvencije o migratornim vrstama proglašene godinama šišmiša, i te godine se Nacionalni park Krka uključio u obilježavanje noći šišmiša. Ove godine je to 17. po redu Međunarodna noć šišmiša. Cilj je, poručuju iz Nacionalnog parka Krka, jasan. Na ovaj način želimo svrnuti pozornost javnosti o tome koliko je važno zaštititi ovu vrstu od izumiranja. A djecu je, svi znamo, najbolje educirati kroz igru. I dok su se jedni sa šišmišima poistovjetili stavljajući povez preko očiju, drugi su gledali što radi vještica šišmišarka. Pa vještica ovdje ispituje djecu da li uopće znaju važnost šišmiša u prirodi, kao što je koliko šišmiš vidi, što jede, i onako su dobri, dobiju 3 kapi krvi od neke simpatične životinje kao što je žuhar. I nas je zanimalo koliko djeca znaju o šišmišima. Reci mi, Tina, šta je to šišmiš? To je jedno biće koje je živo. Gdje oni žive? U špiljama. Kakve su boje? Crne. Šta papaju? Kukce. A šta piju? Krv. Čiju krv? Od ljudi. A je li nam se šišmiš može zapetljati u kos? Da. I šta onda trebamo napraviti? Ožižat se. Ivane, šta ti znaš o šišmišima? Pa nadam da se hranu ribcan. Kukcima. Kako izgledaju? Pa velika krila i crne boje su. A di žive? U špiljan. Di živeš šišmiši? U špilji. Jesi ti bila u nekoj špilji gdje oni žive? Da. I kako izgledaju? Lijepo. A koliki su? Mali. Jel mogu malo veći narast? Mogu. A reci mi, šta oni jedu? Bube. A šta piju? Vodu. Čuli ste, djecu je teško prevariti, tek rijetki vjeruju da se šišmiši zapleću u kosu, a kako bi im se predočilo da su šišmiši ipak tu negdje, koristili su se bet detektori. Sad zaljeli se. To znači da je tu težiš oko nas. Sad treba gledati gore u nebo i vidi gdje. Ona taka, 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 taka. Da čujem koga je vidio. Na dvojica. Ja. Na dvojica. Evo i na švitu. Ja. Ja. Na dvojica smo ga već. Pa jeli. Ime smo ga isto. I kako izgleda? Ružno. Crno, ružno. Ružno. I svaka ptica, ali ova je... Drugačije od ptice. A ne smeđu. A recite mi kako se glasa? Pip. Je li to magarac ili šišmiš? Ne, šišmiš. Šišo mago. Šišo mago. K. Šišo mago. Znaš što psa k? Ništa ovako. Kako, ajde. K. No ovako, c. Tako ki ovaj mali što je dobro reka. Poznati naš, ptica prepelica. Dobro raspoložena djeca su skradinsku noć šišmiša zaokružila predstavom. I to poučnom Eko bajkom teatra Oz iz Lovrana, Drvo ima srce. A pouka predstave bila bi? Da, i neki put i bezuvjetno davanje dava rezultata. A za kraj evo nekoliko zanimljivosti o šišmišima. Oni su vrlo čiste životinje, kad ne jedu ili spavaju, čiste krzno. Životni vijek im je od 25 do 40 godina, a godišnje u prosjeku imaju jednog potomka. I da, to su jedini sisavci koji lete.